i gradska glazba Par. Dakle, to između 10 i pol 11, u 11 će se ovdje iza mojih leđa, u Kneževom dvoru, držati svečana skupština, prigodom Dana grada, na kojoj će biti naravno dodijeljene i priznanje i nagrade grada Paga za ovu godinu. S nama su ovdje danas i učenici, dakle, srednje škole Bartula Kašića, kuharski, ugostiteljski smjer. Oni su nam pripremili brdo jela i pića pod nazivom Zašto čas jelo na ovom otoku. Dakle, nakon svečane sjednice, računamo oko 12.15, ovaj stol će se otvoriti za sve građane grada Paga i uzvanike. Dakle, budite s nama kroz ovih sad dva vremena, bit će zaista zanimljivo. Za stolom će malo pjevati kad se otvori stol u 12.15 i klapa sol. Uživajte u programu i sretno vam dan grada.